Koncertom poznate Klape Kambi u parku skulptura nadomak galerije Petra Smajića i službeno je započeo tjedan kiparske kolonije u Ernestinovu. Vjerujem da ćemo nastaviti raditi na Ivu i da bude prepoznatljiv ovaj naš stil kiparskog naivstva. Jer tu nema proporcija, nije toliko teško. Ovo dijete što radi sa mnom, vidio sam, dolaze redovno i zanima i sve pitaju. Vjerujem, jer mi smo stariji, mi još malo, pa ćemo završiti naše rade ovdje u koloniju, moramo stvoriti druge ljude. Na ovogodišnjoj kiparskoj koloniji okupilo se 25 umjetnika, 14 kipara i 11 slikara naive iz Hrvatske i inozemstva. Veliki broj umjetnika iz cijele Hrvatske, a isto tako iz inozemstva, svojim je stvaralaštvom i svojim radovima pridonjeo kako postanku, tako i opstanku ove naše kiparske kolonije, na čemu im je cijela naša zajednica iznimno zahvalna. Do kraja tjedna umjetnici rade u Ernestinovačkom parku gdje su već izložene brojne skulpture. Sutra su na rasporedu nastupi Kudova i folklorni skupina, u srijedu je Dječji dan, a predvečer kino na otvorenom, dok je u četvrtak nastup Maje Šuput, a u petak tamburaškog sastava Salaš. U subotu za sam kraj je i izložba oldtimer vozila, natjecanje guhanju čubanca i nastup Silver Benda.